Na održanoj preskonferenciji u gradskoj upravi Crikvenice obznanjen je cjelokupni bogati program ovogodišnjeg drugog po redu adventa u Crikvenici, koji će se odvijati od subote 28. ovog mjeseca pa sve do 30. prosinca. Bogati program iznijeli su zamjenici gradonačelnika Silvija Crnić i Veselko Mutavgić, te viša stručna suradnica za odnose s javnošću Ivona Matošić. Advent u Crikvenici 2015. donosi vam gotovo 60 različitih manifestacija. Ove godine Advent u Crikvenici donosi čak 60 različitih manifestacija. Sve započinje u subotu 28. studenog. Oko 16 sati naći ćemo se u Adventskom parku, pričekati prvi mrak i svi zajedno zapaliti lampice i zapaliti se za ovogodišnji Advent. Evo, našli smo se danas vezano za advent 2015. godine u Crikvenici. Na samom početku ja bih željela reći da je prošlogodišnji ujedno i prvi advent polučio zaista jedan prekrasan uspjeh s kojim smo mi bili iznimno zadovoljni. Organizirajući advent ove godine, nekako nam je najveći problem ili najveći strah bio kako biti na razini od prošle godine. Onda, analizirajući šta smo to delali prošle godine, u stvari je bilo nam svima jasno da je ključ uspjeha bio upravo angažman brojnih udruga i ustanova, odnosno svih onih ljudi koji su pokazali veliku volju i veliku želju da sudjeluju u tom projektu, da daju sebe i da maksimalno naprave da taj advent zaživi kako je zaživio. E pa sad, kad smo to izanalizirali, onda smo naravno postali upite da vidimo koje volje uključiti se u advent 2015. godine. Kad smo vidjeli odaziv, već nas je bilo malo manje strah, tako da mislim da smo na pravom putu. Danas bi ja prvenstveno voljela u prvom redu predstaviti sve te udruge i ustanove, odnosno ljude koji stoje iza tih udruga i ustanova, bez kojih ne bi bilo adventa 2014. a sigurno ni adventa 2015. godine. Mislim da su nam oni ključ uspjeha. Zbog toga unaprijed hvala svima i ako mi dozvolite, ja bih sad zaista voljela redom pročitati sve. Tu su nam naravno naše osnovne škole, osnovna škola Zvonka Cara i njihova zadruga Zvončica. Također, tu nam je osnovna škola Vladimira Nazora, dječji vrtić Radost, srednja škola dr. Antuna Barca, centar Izvor Selce, muzej grada Crikvenice, gradska knjižnica Crikvenica, centar za kulturu. Tu nam je i naš LAG, zatim društvo Naša djeca, Župa uznesenja Blažene Djevice Marije, udruženje obrtnika, odnosno posebno sekcija ribara grada Crikvenice i općine Vinodolske, naša udruga umirovljenika grada Crikvenice Sunce i udruga umirovljenika grada Crikvenice i općine Vinodolske, potom katedra Čagavskog sabora Kotor, KUD Vatroslav Lisinski, KUD Neven, KUD Jelena, te ženska klapa Sveta Jelena, KUD Martin Matetić, Big Band Swingeri, Limena glazba Selce, Gradski zbor, PŠRD Arbun, ŠRD Oslić, ŠRD Tunera, ŠRD Lovrata, potom Felix, zatim tamburaški sastav Mistral, udruga vinogradara i vinara te maslinara Sveta Lucija, županijska lučka uprava i naša hotelska kuća Jadran DD. Uz ove suorganizatore posebno moramo naravno zahvaliti svim pokroviteljima. Ove godine nam je, nazovimo, zlatni pokrovitelj Erste Steiermarkische banka, potom Eko Murvica, Felix obrt za prijevoz i trgovinu, Plodine, Podravka te Euroherc. Sad kad sam nabrojala sve ovo, mislim da smo sigurni da nam ovaj program ne može ne uspjeti, no međutim da ne bi baš samo pričala o suorganizatorima i o pokroviteljima, u kratkim crtama bi voljela samo predstaviti i ovogodišnji program. U odnosu na lani malo smo pojačali onaj glazbeni dio, tako da imamo nekakva lijepa glazbena imena uz naše lokalne snage. Tu je grupa Silente, grupa Belfast Food, Gustav i Crvena jabuka. Tako da nam je svaki vikend pojačan sa nekakvom glazbenim nastupom. Naravno, nismo ne zaboravili na naše sve popularnije domaće Gracie, za one koje vole njih pratiti. Imamo vrlo bogat program za mališane, evo ja ću malo zamoliti Vonu da kaže nešto više i o tome. Evo, ove godine moram istaknuti da smo posebnu pažnju posvetili programu koji je namijenjen za sve mališane. Tu je prije svega darivanje sve djece s područja grada Crikvenice, koje se već tradicionalno svake godine odvija. Tako će Sveti Nikola posjetiti djecu u njihovim školama. A također središnja proslava bit će organizirana u Adventskom parku u Crikvenici, tako da naš drugi adventski vikend možemo zapravo nazvati vikendom Svetog Nikole. Djeca će, osim u druženju i fotografiranju sa Svetim Nikolom, također moći
uživati u besplatnim vožnjama vlakićem, u fotografiranju sa Svetim Nikolom, moći će pogledati i besplatnu kazališnu predstavu. Također, Dječji vrtić organizira jednu zanimljivu manifestaciju, događanje, pod nazivom Lov na poklon. Djeca će ondje također moći osvojiti jedan od ukupno 250 poklona. Također, važno je istaknuti da imamo i besplatnu vožnju brodom s crikveničkim akvatorijem. Tako da mislim da je stvarno prilično opsežan program, a za dobru zabavu svih mališana pobrinut će se i klaun Jozo Bozo. Evo još nešto od adventu, ja sam sigurna da ima i Veselko nešto za reći. Ne, cure su fenomenalne, one su sve, barem sve rekle. Programa ima, mislim, više od 60, možda jedan od opsežnijih projekata na kojemu grad radi. Vi ste dokaz tome, jer ste svi sudionici, vjerovatno i to garancija uspjeha. Ja ću možda reći samo dve, tri rečenice o početku, možda o prošloj godini. Grad Crikvenica je izrazito turistički, većina naših ili skoro sve naše manifestacije su za goste, pa ćemo napraviti ovu pa onu manifestaciju. E, ova nije, ova je baš drugačija, ona je baš za nas, za naše sugrađane, sumještane, za naše susjede iz općine, iz Novog Vinodolskog, iz Kraljevice, iz Rijeke i šire okolice. I mislim da baš zato ima tu neku drugačiju draž, tu veću toplinu, a na kraju će vjerovatno i gosti doći onda i radi nje u Crikvenicu. Zamjenica Crnić istaknula je kako organizacija ovogodišnjeg adventa ne bi bila moguća da se uz grad Crikvenicu, Eko Murvicu i turističku zajednicu nisu uključile i sve ustanove, škole, vrtići i udruge koje je predstavila. Ove godine organizacije smo peti Adria Advent maratona s najavom dobrog vremena i 1200 sudionika iz 20 zemalja. Posebnu stvar koju smo ovog godine napravili je obavijest za sve građane grada Crikvenice koji mogu po popularnoj cijeni prisustovati da li utrci građana, da li maraton, da li polumaraton, ovisno o segmentu koji ih zanima. Prijave se vrše do sat vremena prije same utrke, tako da i oni koji se možda ne odlučuju na vrijeme što se tiče vremena, mogu u nedjelju do 9 sati na recepciji hotela International prijaviti se, uplatiti, sudjelovati. Nagrade su bogate, nagrade su za sve sudionike, po želji i masaža nakon utrke.